Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 6. srpnja. Jednogodišnji rad vlade Srbije je premijerka Ana Brnabić sinoć na konferenciji na Paliću ocijenila kao uspješan. Povećane su mirovine, a do kraja godine bit će povećane plaće u javnom sektoru, rekla je premijerka i navela planove za naredni period, poput povećanja potpore obiteljima te populacijske mjere. Dodala da je nastavljan rad koji je započeo Aleksandar Vučić kao bivši premijer. U sklopu obilježavanja godinu dana rada vlade Srbije, koje je održano jučer u Subotici, ministri su se dotakli i lokalnih tema. Ministar kulture Vladan Vukosavljević izrazio optimizam da će radovi na Narodnom kazalištu biti gotovi do kraja naredne godine. Državni tajnik Imre Kern najavio je završetak izgradnje poveznice autoceste s Bačko-Topolskom cestom do kraja prosinca. Ministar sporta Vanja Udovičić potpisao je ugovor s gradonačelnikom Subotice Bogdanom Labanom, temeljem kojeg će Republika sa 60 milijuna dinara podržati obnavljanje gradskog stadiona. U nazočnosti ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića su jučer u Subotici potpisani prvi ugovori o potpori poljoprivrednicima u sklopu programa IPARD. On je naglasio da je time završeno višegodišnje čekanje te da po prvi put europska sredstva dolaze do domaćih poljoprivrednih proizvođača. U Gradskom muzeju jučer je otvorena izložba s Božjom pomoći. Na otvaranju je prisustvovao veliki broj ljudi koji su imali priliku vidjeti postavku vezanu za ris. Autor izložbe Marinko Pjuković govori o važnosti ovakvog tipa izložbi, dok je pročelnica etnološkog odjela Hrvatskog katoličkog društva Ivan Antunović Jelena Pjuković rekla u izjavi za medije tko je sve sudjelovao u organizaciji. Izložbe ovog etnografskog karaktera je vrlo važno održavati da bi publici mogli dočarati vrijeme i mjesto gdje su se ovi predmeti koje izlažemo u ovoj izložbi koristili i koje vrijeme su se koristili. Naravno, ovo je prilika da se podsjetimo kako se kad god radio ris i kako su se i na koji način i ko je koristio koje alate. U risu, znači, postoji alati risara i alati risaruša. Katoličko društvo Ivan Antunović je organizator izložbe s Božjom pomoći, ali u suradnji sa Dužijancom, ta suradnja je dugi niz godina. Imamo i suradnju sa Gradskim muzejem, tako da u ovim prostorima imamo ovu izložbu. Tema ovogodišnje izložbe je ris i takmičenje risara. Hrvatska čitaonica Fišer iz Surčina predstavit će svoj rad u okviru manifestacije Bojčinsko kulturno ljeto u nedjelju 8. srpnja s početkom u 20 sati. Sudjelovat će njihova literarna sekcija i mješoviti zbor uz pratnju buzukija, gitare i kontrabasa. Ova velika manifestacija se održava na ljetnoj pozornici u Bojčinskoj šumi, a programi se priređuju svakog vikenda tijekom ljetnih mjeseci. Novi broj tjednika Hrvatska riječ koji je danas izašao na kioscima među ostalim piše o proslavi 50 godina Subotičke biskupije te svečanom otvorenju sjedišta biskupske konferencije u Novom Sadu. List se također bavi i temom kako su nacionalne manjine predstavljene u nastavnim programima i udžbenicima u Srbiji. Možete pročitati i tekst o zaboravljenom subotičkom olimpijcu Đuri Stantiću u povodu 100. obljetnice njegove smrti, kao i prvi dio serijala o etnokućama i selašima u Baču. Možete saznati kako je bilo na proslavi zavjetno zavičajnog dana u Vajskoj, radionici pravljena Tarana u Ćurđinu te manifestaciji Vinski park u Srijemskoj Mitrovici. U intervjuu za tjedni govori Dario Španović, nastavnik hrvatskog jezika s elementima nacionalne kulture u Srijemskoj Mitrovici. Uobičajeno tu je rubrika Širom Vojvodine u kojoj možete saznati više i o drugim zbivanjima iz života ovdašnjih Hrvata. Novine iz života Hrvata u Srbiji možete pratiti i na internetskoj stranici www.hrvatskarijec.rs te Facebook stranici tjednika. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo posljednje ovo tjedne Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.